Academia, viva confesores, viva.
No prije nego ću se upustiti u čestitanje i dodjelu diploma, što će sve doći na red, dozvolite mi da izreknem nekoliko zahvala. Prije svega, htio bih zahvaliti ovim sjajnim mladim ljudima, što su odabravši studij prava na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, ovoj staroj instituciji, omogućili da još jednom s ponosom preda diplome jednoj novoj generaciji izvrsnih mladih pravnika. Mi vam svi zahvaljujemo na vašem izboru i zahvaljujemo na vašem trudu i na muci koju ste uložili da bi do ove diplome došli. Jer znamo, studij na Pravnom fakultetu u Zagrebu nije lagan i nije jednostavan studij. Ja sam uvjeren da ćemo za koju godinu, kad čujemo da je kolega postao predsjednik Vrhovnog suda Republike Hrvatske, sa ponosom reći bio je naš čak. Za koju godinu, kad kolegica postane glavna državna odvjetnica, s ponosom ćemo reći, bila je naš čak. Za koju godinu, kad tamo kolegica postane predsjednikom ili predsjednicom Europske komisije, s ponosom ćemo reći, bila je naš čak. I ja vam na tome zahvaljujem. Ja se nadam isto tako,
da ćete za 5, 10, 15 godina. I vi, dragi kolegice i kolege, s jednakim ponosom kazati, bili smo studenti Pravnog fakulteta u Zagrebu. Dragi gosti, dragi kolegice i kolege, želio bih tako da kako zahvaliti i svima onom koji su ovim mladim ljudima pomogli da se danas nađu ovdje na bini dvorane Vatroslav Visinski i da prime diplomu Pravnog fakulteta u Zagrebu. I zato zahvaljujem roditeljima, zahvaljujem suprugama i supruzima, djevojkama i momcima, svima vama koji ste ih podržavali u njihovom naporu, koji ste mirno, stoički, sa strpljenjem podnosili sve one promjene raspoloženja, sve one trenutke depresije nakon eventualno nepoloženog ispita. Zahvaljujem vam na tome što niste nikada prigovarali pa kad ćete više diplomirati, nego ste im uvijek i u svakom trenutku pružali podršku bez koje ovdje ne bi bilo. Ja bih isto tako želio zahvaliti svim nastavnicima Pravnog fakulteta u Zagrebu. Svi smo se mi trudili da učinimo što možemo u datim okolnostima i uvjetima studiranja koji iz niza razloga nisu jednostavni. Pogotovo zadnjih godinu, dvije dana, uvjetima ekonomske krize i recesije, uvjetima smanjenja budžeta, nastojali smo studentima pružiti maksimum. Nastojali smo, ja sam uvjeren u to, da ste to i osjetili, biti vam prijatelji i kod vas stvoriti dojam da smo na vašoj strani. Ako je koji puta i bilo nesporazuma, ako su koji puta izrečene riječi koje nisu nužno trebale biti izrečene, ja sam uvjeren da ste vi uvijek bili svjesni toga da smo i mi samoljubni. Konačno, svakako bih htio zahvaliti i administraciji Pravnog fakulteta, studentskoj službi, našim tajnicama i tajnicima na akademiji. 1.7. ove godine otvara se tržište. Naravno, htjeli ne htjeli i vi ćete zajedno sa nama svima biti suočeni sa konkurencijom. Konkurencijom koja će dolaziti iz drugih europskih zemalja. Morat ćete biti bolji. A da ćete biti bolji od njih, u to ne sumnjam. Jer sam uvjeren da vam je ovaj fakultet, mada toga možda u ovom trenutku i niste sasvim svjesni, jer mislite da ne znate napisati tužbu ili ovršni prijedlog. Jer mislite da vas je to Pravni fakultet trebao naučiti. Ne, to će vas naučiti vaš principal, po kojem ćete određivati vježbenički staž. Ali uvjeren sam da vam je Pravni fakultet dao na raspolaganje takav intelektualni instrumentar da vas je osposobio za samostalno juridičko razmišljanje koje će vam omogućiti da odgovorite izazovima koje vas čekaju u vašoj karijeri. Ali da stvari ne izgledaju kako crne kao na prvi pogled, pomislite na još nešto. Vi dobivate konkurenciju iz Evrope, ali ne zaboravite. I oni dobivaju vas kao konkurenciju. I ja sam uvjeren da će se začupiti konkurenciju koju su dobili. Domeni dekane, ilustri profesores. In facultate juridica universitatis zagrabienses curriculo studiorum iure prescripto et ad normam legis cui usque facultatis statutorum feliciter absolutum. Meo meurumque collegarum nomine enixo studio rogo ut diplomata de studiis rite per actis et respectivo titulo academico obtentum.
nobis tradere faveatis. Domini probati candidati. In facultate juridica universitatis Zagrebiensis studis lege prescriptis rite absolutis et omnibus examinum obstaculis superatis nil obstat quominus diplomata de titulo academico secuto vobis solemniter conferatur. Attamen prius alme matri sponsione se obligare debeatis. Primum, vos in munere vestro beundo saluti atque incremento pulchre nostre patrie Republice Croatiae fideliter servitus. Deinde facultatem juridicam alme matris filiam debito honore prosecuturos et rationibus fundamentalibus doctrine tradite fidem servitus. Tum omni solicitudine opera naturos ut doctrina in universitate acquisita, studiis atque experientis audacta, patrimonium provite postulatis, constituendo, adiumenta ad progressum coventum superitet, atque ad populi nostri vitae conditiones honestiores melioresque redendas contribuunt. Postremo, vos ratione et doctrinam iuris, quam in coletis, in defesso labore culturos, et in vite quotidiane rendita conversuros, ut equitas juridica, fundamentum et salus rei publice, integre observetur et custodiatur. Vultisne des his sponsionem emitere. Sponsionem vestram accipio et ratam habeo. Facultas juridica Zagrebiensis de studiis rite absolutis testimonium redit et omnia iura vobis debita confirmat et confirmata declarat. Et ego, auctoritate facultatis juridice dominis candidatis vobis titulum academicum iuris consulti et magistri iuris confero, talesque memoriae commendo et omnibus iuribus gaudentes publice declaro. Quorum in fidem diplomata ab auctoritate academica subscripta et sigillum unita prompta expectat. Nil remanet nisi ad eorum distributione procedere. Ac solemne occasione, Domine Decano, corpore professorum, peculiari vero ratione clarissimo promotori, quorum cura studiorum curriculum perfectimus ed ad titulum academicum pervenimus. Gratias refere et debitus gratia animi sensus exhibere nostrum esse tenemus.
Jasmina Pavlic. Antonija Pavlović. Tanja Penaković. Petra Pelković. Ivana Pilić. Maja Filipović. Marko Vazda. Matea Bučelik. Lana Vdović. Maša Vidmar. Franka Viljac. Kristina Vlašić. Laura Voštinić. Pamela Vrbički. Dora Vrkić. Danilo Kopčić. Lana Jeličić. Ivica Jakopičić. Zrinka Kovačićak. Ima i ton. Marija Radečić. Da ti sad čuje. Ušao je kod rad. On čeka da se ne smije ono. I onda će prepoznati. Emilija Rogić. Hvala je slika. Evo, sad je snimljeno. Pa te ozbiljno snimljeno. Daja Ludeš. Sanja Savić. Zoran Sajdov. Helena Sekulić. Diploma cum laude i za kolegicu Olgu Bogdanović. Još jednom cum laude i za kolegicu Terezu Šarić. Gospodine dekane, poštovana gospodo profesori, drage kolegice i kolege, cijenjeni gosti.
Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo obratiti vam se u ovoj svečanoj prilici kao predstavnik diplomantica i diplomanata. Zanimljivo je koliko se za vrijeme studiranja, daleki, a ponekad i teško ostvariti, čini je trenutak stajanja na ovoj pozornici s diplomom u ruci. Sada pak, za 5 ili više godina provedenih na fakultetu, čini se kao da su prohujale nesluđenom brzinom. Studirati na Zagrebačkom pravnom fakultetu bilo je izazovno i nepomogljivo, zasigurno naporno, ali isto tako i zadovoljavajuće iskustvo, pogotovo sada kada je studij završen. Bilo je boljih i loših trenutaka, zanimljivih predavanja i novih spoznaja, stresova i neprospavanih noći. Studirajući brojne predmete tijekom godina, prošli smo od Kraljeva i Majordoma do dioničkih društava Instituta HMOA, više manje sve što pravna teorija može ponuditi kao gradivo diplomskog studija. O razlogu povedenom na fakultetu uobičajeno je govoriti kao najboljim godinama u životu. Ali iskreno se da nam da to nije i neće biti tako. Smatram da za sve nas najbolje godine tek dolaze i da ćemo kroz njih znanja koja smo stekli za vrijeme studiranja uspješno znati i moći primijeniti u svim poslovima za koja nas je fakultet koji smo upravo završili osposobili. Širok je spektar takvih poslova i taj opseg mogućnosti koje imamo jedna od najvećih prednosti studiranja na našem pravnom fakultetu. Iskreno se nadam da će svatko od nas koji danas po prvi put u rukama držimo diplomu pravnog fakulteta otkriti da ona ima visoku cijenu na tržištu rada kako u Hrvatskoj, tako i izvan nje. Te da će nam ona omogućiti brzo i uspješno zaposlenje koje svi priželjuje. Usprkos teškoj situaciji i krizi koja vlada na tom polju već nekoliko godina. Poslove koje ćemo u okviru naših odabranih radnih mjesta sutra obavljati, ako je neki od nas već i obavljaju, bitno je raditi lege artis, te časno i dostojanstveno. Sva znanja i vještine stečena tijekom studija prenesena nam od naših profesora samo su oruđe. Doduše visoko kvalitetno i profilno, ali ipak samo oruđe. Kako ga najbolje iskoristiti, odlučivati će svatko od nas, sam za sebe. Pri tome trebali bismo se voditi prije svega moralnim vrijednostima kojima su nas velikim dijelom naučili ljude koje smo danas pozvali na ovu za nas izuzetno važnu situaciju i koji su našem uspjehu vesele čak i više od nas sami. Tek u sinergiji temeljnih vrijednosti stručnog znanja mogu se ispuniti ideal profesionalizma i pravednosti koji bi morali biti misli vodilje u svim dužnostima koje ćemo u buduće obavljati. Nadam se na vlastitu čast i na čast naših najbližih. Ne bismo se ipak trebali zanositi mišlju da ćemo baš mi koji stojimo na ovoj pozornici promijeniti svijet i sve učiniti bolje, osobito ne preko noći. No to ne znači da ne bismo trebali dati apsolutno sve od sebe u nastojanju da budemo najbolji mogući u svemu čime se budemo baviti. Generacije koje su došle prije nas su blago rečeno ostavile mjesta napred, a na svima nama je da taj napredak je ostvari. To će biti moguće jedino kroz marljiv, mukotrpan i predan rad, ali poznavajući ljude koji sa mnom dijele ovu pozornicu večeras, uvjeren sam da mi to možemo i hoćemo. Na kraju bih ukratko želio podijeliti red kratkih zahvala, prije svega našim roditeljima i ostalim članovima obitelji na pruženoj svekolikoj podršci kroz studiranje, našim profesorima, na znanju koje su nam milom ili silom prenijeli tijekom godina studija. Napokon svima vama, sada magistricama i magistrima prava, što ste s uspjehom priveli kraju jedno bitno poglavlje u vašim životima. Zahvaljujem svima i sretno vam gdje god vas vaš životni put odvede. Dobro, pusti tu, ljubav nas posluša.
Kraljeva, zboru Pravnog fakulteta Kapela Jurić i voditelju zbora Nestor Petraču na tome što su svojim zvonkim pjevom ovaj današnji trenutak učinili još svečanijim. Sa posljednjim akordima akademske himne Gaudeamo Sigitur ispratili smo ove sjajne mlade ljude u ozbiljan život. Ali dozvolite mi, ozbiljan život započinje tek sutra ujutro, a večeras je vrijeme za slavlje. Čestitam još jedan put svima. Let every true lover salute his sweetheart. Let's drink!